naš narod će morat se probuditi, morat će vidjeti gdje se nalazimo, kako se nalazimo, što nam prijeti i koliko je bitna sloboda i sigurnost. Da li ima išta bitnije u ovom svijetu od slobode i sigurnosti? Kad nemate slobodu i sigurnost, pitanje je šta ovo sve ostalo znači. Mi moramo i braniti naše vrtiće, našu djecu i naš sustav vrijednosti koji će biti sve ugroženiji i ugroženiji. Evo recimo imali smo ove noćne letove i sad već više nisu noćni letovi iz Ciriha i iz zapadne Europe, gdje mi jednostavno te ljude koje oni istiraju van, mi ih pustimo na aerodromu van, damo im kao papirić gdje piše hotel Porin, adresa ta i ta. I mi se hvalimo kako oni ne dođu do hotela Porin. A gdje dođu? Gdje oni lutaju? Ko su ti ljudi? Zašto su istirani? Zbog koji način? I mi slijepo vjerujemo tom nekom nojevskom politikom da se nama ništa neće dogoditi. A dogodit će nam se. Sigurno će se dogoditi, samo je pitanje kako, kada i u kojoj mjeri.